Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedešice, prištimani pedaši, Ministarstvo zdravstva je odbilo zahtjev Krapinsko-zagorske županije da zagrebačke bolnice preuzmeju jedan dio bolesnika s Zagorja. Kako je završilo, čujte nastavku emisije. Budite s nami, učite nas. Evo, dobar dan. I pozdrav od mene, iako mi je današnji dan teško pozdraviti sa dobar dan. Jer ovo je, posljednjih 24 sata su bila najgorija na području naše županije što se tiče broja preminulih. Nama je u posljednjih 24 sata u Općoj bolnici Zabok preminulo 8 pacijenata. U starosti od 59 godina do 90 godina i ni jedan nije bio cijepljen. Koristim priliku da svim njihovim obiteljima izrazim sućut. Kao što kaže ravnatelj Vančina, postavi se čovjek pitanje da li uopće više ima smisla pozivati ljude da se cijepe i da li možemo dati više ili očitije dokaze o tome da oni koji nisu cijepljeni, da su ostavljeni na milost i nemilost na vatrometrini zapravo COVID-u, dok svi oni koji se cijepe imaju neusporedivo daleko veće mogućnosti da ako se i zaraze, da taj oblik bolesti bude blaži i ne da umriju, nego da ne završe niti u bolnici, niti na respiratoru. Naravno da od svakog pojedinca do pojedinca to drugačije, međutim oni koji nemaju neke druge teške bolesti i opće fizičko stanje loše, praktički takvih primjera pa skoro i da nema. Ono što treba reći da ja sad moram već polagano priznati da ne znam odakle naši zdravstveni djelatnici uzimaju snagu. I ravnatelj Vančina i ravnateljica Žnjidarić vam je rekla kako je stanje momentalno u našim zdravstvenim ustanovama koje vode skrb o bolestima od COVID-a koji su stacionirani. Znači mi praktički od kad smo otvorili sekundarni COVID odjel u Krapinskim Toplicama je praktički popunjenost na 90 i nešto posto. Prva dva, tri dana. I uvijek je troje ili četvro ljudi na respiratoru. A u bolnici u Zaboku u posljednjih nekoliko dana stalno između 20 i 22 ljudi na respiratoru, na half flow od 10 do 14, 15 i preko 90 kreveta popunjeno. U bolnici koja ima ukupno 220 kreveta. Taj postotak u odnosu na ukupan broj kreveta na broj koji je odvojen za COVID, nažalost, nema ni jedna bolnica u Hrvatskoj. I nije isto ako imate 1200 ili 1400 kreveta, pa imate 220 kreveta na COVID-u, pa to onda 20%, a mi na 90 kreveta na 220 i 40 i nešto posto. Sa današnjim potezom gdje smo gastro prepolovili na pola i još 21 krevet otvorili za COVID pozitivne, to je 120. Znači, mi smo prošli 50% ukupnog broja kreveta kapaciteta bolnice za COVID odjel i to je kraj. Više od toga ne bi išlo. Ne ide. Ako ne želimo zatvarati ginekologiju i sve ostale, i pedijatriju i jednostavno prestati pružiti bilo kakvu drugu medicinsku pomoć ljudima. A to ne bi išlo. To nećemo napraviti. I ako to nije dovoljan alarm za ljude, neću više niti govoriti da se cijepe, nego da se testiraju i da se pridržavaju osnovnih mjera, onda ne znam kaj bi trebalo biti. I moram izraziti jednu veliku ogorčenost. Mi smo ispred Opće bolnice Zabok i ispred našeg stožera
ispred županije poslali zahtjev prema ministarstvu upravo iz ovih razloga koje sam naveo, da nas pokušaju rasteretiti i da predlažemo, molimo da se 20-ak bolesnika sa srednje teškom kliničkom slikom koji nisu na aparatima za potporu disanja izmjestu u neku od klinika ili više klinika u Zagrebu kako bi mi malo došli do predaha i da otvorimo novi prostor gdje možemo primati nove bolesnike. To smo poslali i ministru Berošu kao ministru zdravstva i ministru Božinoviću kao načelniku stožera. A dobili smo jučer odgovor da u cilju iznalaženja rješenja za tešku situaciju u kojoj se nalazi Opća bolnica Zabok i Bolnica hrvatskih veterana, odnosno Krapinsko-zagorska županija, Ministarstvo zdravstva uputuje ekspertni tim u bolnicu, Opću bolnicu Zabok i Bolnicu hrvatskih veterana, kako bi pružili savjetodavnu pomoć u planiranju rada i procesa liječenja pacijenata u našoj bolnici. Nakon toga što COVID traje godinu i pol dana, nakon što je toga što je naša bolnica prošla već priču kad smo u jednom trenutku imali preko 100 pacijenata, danas kad ih imamo preko 90, dobivamo od ministarstva stručnu savjetodavnu pomoć. Nakon ovoga smo gastro podijelili na pola. Imamo sustav koji bi trebao biti jednako približno opterećen. Imamo bolnice koje su popunjene sa 60 ili 70% kapaciteta. Tražili smo pomoć da nas se rastereti za pacijente koji su van aparata, ali sa težom slikom. Dobili smo savjetodavnu pomoć. Zahvalili smo se na njoj. To je bilo podcjenjivanje svih zdravstvenih djelatnika u bolnici koji se već godinu i pol dana bore sa koronom. Ono što je zapravo najgore u čitavoj situaciji je da u slučaju da se pojavi još bolesnika, Krapinsko-zagorska županija ih nema gdje smjestiti. Kapaciteti, ne možete u flašu od litre vode staviti litru i pol. Ne ide. Može ako malo odlijete pa stavite mogućnost da nešto dolijete. Mi smo ovo prvo odlijanje napravili u specijalnoj bolnici Krapinske Toplice. I upravo smo zatražili tu pomoć da nam se privremeno da malo zraka, da se tih 20 pacijenata smjesti u neku od zagrebačkih klinika. I o tome ću danas obavijestiti premijera Plenkovića. I mi nismo tražili pomoć i uvijek smo se na naše snage oslanjali dok god to možete. Vi znate da onim prvim danima da smo znali imati proboj korone na pojedini odjel. Da smo međusobno si posuđivali medicinski kadar. Iz ustanove u ustanovu. Iz Krapinskih Toplica su ljudi radili u Stubičkim Toplicama. Bili su na ispomoći Opće bolnici Zabok. Iz Katarine su nam došli na ispomoć u Opću bolnicu Zabok. Naš medicinski kadar iz specijalne bolnice Krapinske Toplice bio na ispomoći u Međimurju. U bolnici, jel tako? Koliko? Četiri sestre. A mi smo sada zatražili ovu vrstu pomoći i nismo ju dobili. Ne znam što je sprečavalo ministra Beroša da uzme telefon i da me nazove. Markon otišao, nije. Jučer je svijet stao, ok, to je prošlo. Samo znam, jučer nije mogao doći na sjednicu izvršnog odbora zajednice županije zbog toga, jel?
pa je bila prilika da dole razgovaramo o tome, a tema je bila onaj čudnovati nacrt predloga zakona o zdravstvenoj zaštiti, a danas toga više nema. Nitko nije okrenuo telefon. Ako nakon toliko vremena mi zatražimo takvu vrstu pomoći, onda se mora znati da nam je voda do grla. To nismo napravili zbog toga što ne radimo, nego iz jednostavnog razloga što vi iznad toga pa praktički više ne možemo. Na području Krapinsko-zagorske županije evidentirane su 182 nove osobe pozitivne na koronavirus. Radi se o osobama s područja sljedećih jedinica lokalne samouprave, 19 područja grada Krapine, 15 područja gradova Donja Stubica i Zlatar, 12 područja grada Zaboka, 11 područja općine Marija Bistrica, 9 iz Pregrade, Bedekovčine i Svetog Križa Začretja, 7 iz Đurmanca, Gornje Stubice i Huma na Sutli, po 6 iz Lobora, Petrovskog, Velikog Trgovišća, po 5 iz Budinšćine, Krapinskih Toplica, Stubičkih Toplica i Zlatar Bistrice, po 4 iz Klanjca, Oroslavlja, Radoboja, 3 iz Tuhlja, po 2 osobe iz Konjšćine, Kraljice na Sutli, te po 1 iz Desinića, Hrašćine, Jesenja, Kumrovca i Novog Olubovca. Oporavila se 21 osoba, te trenutni broj aktivnih slučajeva zaraze osoba s područja Krapinsko-zagorske županije iznosi 1949. U samoizolaciji se nalaze 1754 osobe. Izražavamo iskrenu sućut obiteljima. Broj novooboljelih u proteklih 7 dana na 100.000 stanovnika, prosjek nam u proteklih 7 dana iznosi 1018. Prošli petak bio 802, a prije dva tjedna 1115. Govoreći o apsolutnim brojkama, u 7 dana smo imali 1267 novooboljelih, a u istom intervalu tjedan dana prije 999, a dva tjedna prije 1389. Dakle, imamo povećanje u odnosu na prošli tjedan, no ističemo da u četvrtak bio državni praznik i da se nije testiralo. Dakle, na prije dva tjedna je smanjenje. I dalje se nastavlja rast broja hospitaliziranih. Na COVID odjelu specijalne bolnice za medicinsku rehabilitaciju Krapinske Toplice je 29 pacijenata, među kojima 3 na respiratoru. U općoj bolnici Zabok i bolnici hrvatskih veterana nalazi se 90 pozitivnih osoba na SARS-CoV-2, među kojima 20 na respirator. U proteklom nam je tjednu dnevni prosjek hospitaliziranih COVID pozitivnih osoba bio 114. Taj je prosjek tjedan dana prije iznosio 97 pacijenata, što znači da imamo rast od 18%, no iako je velik, on je puno manji od prošlotjednog gdje je bio 47% rast hospitaliziranih pacijenata. U protekla 24 sata preminulo je 8 COVID pozitivnih osoba, odnosno 24 osobe u 7 dana. Dakle, opet rekord, 8 COVID pozitivnih osoba preminulo. Još jedan put izražavamo iskreno sućut obiteljima preminulih. Postotak pozitivnih u tjedan dana pristiglo je 1026 pozitivnih i 1253 negativna nalaza, što daje udio pozitivnih od 45%, što je na razini na kojoj smo bili i prošli tjedan. Podaci za škole, dakle, učenici, ukupno 139 pozitivnih učenika u 32 škole, 23 u osnovne škole i 9 u srednje škola. Prošli tjedan je bilo 193 pozitivnih učenika u 36 škola. Djelatnici, 52 pozitivna djelatnika u 24 škole, 17 u osnovnim školama i 7 u srednjim školama. Tjedan dana prije, 39 djelatnika u 21 školi. Sutra ujutro bude temperatura negdje oko 1 stupanj Celzijusa. Po danu bi temperatura mogla doći do 6. Od jutra bude dešć curel, a pol danu bi se moglo to i pomalu prestati. Po pol dan bi trebalo biti i sunca malo. Puhal bi vjetar južnih smjerova. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedati ili bi šteli da neke dojdem snimiti, lijepo bi prosil kad bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tako morate znati da ak neke organizirate, a poziva ne pošljete, budite uvjereni da me nete vidjeli. A če poziv dobijemo, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u prifrtalju 8. vure. I lučite nas! U očima mojim, neki
nažalost.